kakav lijep dan za Hrvatsku. Miris proljeća i miris demokratskih izbora. U tom smislu želim poručiti hrvatskim građanima da je MOST spreman, da sljedeći tjedan prije svega izlazimo s našim programom, jer kao što smo od početka komunicirali, naglasak je doista na sadržaju, a potom i sa nositeljima svih izbornih jedinica i kandidatom za premijera. Za razliku od mnogih parlamentarnih stranaka koje izbore koriste kao podlogu za različita predizborna obećanja za koja svi znamo da se nikada ne moraju ispuniti, mi ćemo značajan dio svoje komunikacije i kampanje zasnivati na onome što smo tokom svog mandata učinili. Jer smatramo da je to jedini pravi način da se govori o onome što jesmo i na čemu imamo priliku, ukoliko to građani procjene, zaslužiti i idući mandat. Na tom tragu želim podsjetiti da je u trenutku krize demokracije MOST bio taj koji je vratio demokraciju u ruke građana, izašao na ulicu i prikupio potpise za referendum. Nažalost, ni taj referendum nam nisu, unatoč dovoljnom broju potpisa, dozvolili da održimo. Međutim, i sami prikupljeni potpisi omogućili su sprečavanje još veće krize demokracije. Govoreći o našim institucionalnim uspjesima, želim istaknuti da smo tokom ovog mandata izvoljevali možda i najveću institucionalnu oporbenu pobjedu, jer smo na Ustavnom sudu pobijedili Gordana Jandrokovića i omogućili da od sada pa zauvijek svaki saborski zastupnik može predložiti prijeko potrebnu reformu Sabora i unaprijediti rad Hrvatskog sabora. Isto tako, spriječili smo i protuustavno nametanje izbornog zakona koji smo zbog proceduralne protuustavne greške srušili u Hrvatskom saboru. I ono za naše građane možda i najvažnije, razotkrivanjem afere Plin za cent omogućili smo da barem u tom segmentu, s obzirom da je HDZ na vlasti možda privremeno, prestane daljnja krađa naših energenata i daljnje uzimanje novaca iz džepova naših građana. Koliko mandata očekujete u idućem sazivu Sabora? O tome će odlučiti hrvatski građani. Mi smo potpuno spremni i vjerujemo da ćemo ostvariti značajan uspjeh s obzirom na sve ono što smo radili tokom ovog mandata, s obzirom na kvalitetu programa koji smo izradili i nositeljem naših lista. O čemu će ovisiti koga ćete izabrati za premijerskog kandidata? Mi smo već izabrali našeg premijerskog kandidata i to je ona osoba za koju je postojao konsenzus da u ovom trenutku može najbolje predstavljati naše politike, odnosno da može najbolje iznijeti taj program. Ja se ispričavam ako mi promaknulo, zna se javno tko će biti kandidat za premijera. Sljedeći tjedan, budući da smo mi od početka govorili da izlazimo prvo sa programom, a potom sa nositeljima lista i takozvanim, moram reći takozvanim, kandidatom za premijera, budući da to je jedna logika koju je nametnuo HDZ-a koja u praksi ne postoji, moramo cijelo vrijeme biti svjesni toga. Mi ovdje biramo zastupnike svakog dijela Republike Hrvatske, a ne predsjednika ili nekakvog mistera, odnosno mis Hrvatske, na što smo se svi sveli u ovoj medijskoj logici što prije prijemčljivog sadržaja. Mi ćemo doista, za razliku od mnogih koji su istrčali sa pojedinim kandidatom, predstaviti naš program na kojem smo ozbiljno radili, a onda potom i reći tko će biti osoba koja će ga u ovom trenutku pretežno, iako ne isključivo, komunicirati. Za čim ćete najviše žaliti za ovog mandata? Najviše ću osobno žaliti za prijedlozima koje sam izradila sa strukom i koji nikada nisu ugledali svjetlo dnevnog reda. U tom smislu želim izdvojiti nekoliko stvari. Prije gotovo 2 godine, zajedno sa profesoricom s katedre s kaznenog prava Pravnog fakulteta u Zagrebu, predložili smo da se ekocid uvede kao najteže kazneno djelo protiv okoliša. To nije zaslužilo da bude na dnevnom redu Hrvatskog sabora, a Europska unija će to tek sada, kroz direktivu, nametnuti svim svojim zemljama članicama. I umjesto da smo bili
nositelji novih pozitivnih promjena da druge zemlje uče od nas, mi smo samo zato što su to oporbeni, premda stručni prijedlozi, to ostavili da se nikad ne pojavi na tjednom rasporedu. I ne samo taj prijedlog, nego i mnogi drugi. Spomenuli ste da ćete predstaviti svoj program. Kako ste doživjeli raspored zadataka u HDZ-u i to da će HDZ-u predizborni program sastavljati nitko drugi nego mi na obje? I to je i za njih također pomak, jer je to, koliko vidim, jedini zadatak koji je preuzela žena. Međutim, naravno da je vrlo neobično da osoba koja je trenutno pod sumnjom za korupciju se bavi tako bitnim sadržajnim dijelom, pa kada bi netko to mogao cinično tumačiti, onda bi rekao da je možda uhodana u procese pretvaranja i europskog i hrvatskog novca iz onoga što služi javnoj svrsi u nečije privatne interese, pa na tom tragu možda i zaslužuje da bude i nositelj HDZ-ovog programa, s obzirom da jasno i javno demonstrira bit njegove politike. Samo kratko, ako možete komentar današnje rasprave, odnosno konačnog predloga zakona o rješavanju pitanja zaštićenih najmoprimaca. To je nešto s čime već kasnimo i to je nešto što se u Republici Hrvatskoj doista mora riješiti. Riječ je o situaciji u kojoj neće svi biti zadovoljni, ali riječ je o situaciji u kojoj se mora podnijeti odgovornost za sve ono što se prethodno dogodilo i ispraviti određeni dio nepravde. Dostavili ste DIP-u i vi na vrijeme izvješće financijsko. Kako stojite? Stojimo skromno, ali stabilno i samostalno. Mislim da je to najbolje opisuje naše financijsko izvješće. Mi nikada nismo bili ljudi od prikupljanja novaca na način moćnih investitora, velikih pompoznih kampanji. Borimo se s onim što imamo, a to je naš glas i naš sadržaj i vjerujemo da je to presudno i u ovim izborima kao i svima onima koji će uslijediti u budućnosti. Koliko je ta stabilnost bitna, važna uoči izbora ove godine? Naravno da je važna i naravno da ne bi bilo dobro ući u izbore gdje nemate dovoljno novaca za ikakvu kampanju, a mi smo spremni u tom smislu raspolagati vlastitim sredstvima i ako treba i dignuti kredite da bismo imali kvalitetnu kampanju. Međutim, s obzirom da mnogo toga radimo sami, nemamo različite blackove, brownove, whiteove itd. za koje smatramo da trebaju biti kreatori naših ideja i naših politika, nego komuniciramo ono što sami proizvedemo i što imamo, mislim da su troškovi naše kampanje ipak znatno manji od troškova mnogih stranaka i u tom smislu, bez obzira na to što možda takve politike ne mogu pompozno vrištati sa svakog plakata, barem su autentične, a vjerujem da će to prepoznati i hrvatski građani. Koliko kredita ćete morati dignuti? Mislim, i europski izbori su jedni. Mislim da na to pitanje najbolje da odgovori predsjednik stranke Božo Petrov.